pozdrav svima, evo nas sa prvim pobjednikom Bibinje Summerruna, Ivanom Pikunićem. Ivane, dobar ti dan. Što bi ti preporučio našim natjecateljima koji prvi puta će trčati na šute? Dobar dan, pozdrav svima. Preporučujem i da dođu u nedjelju, da se opuste, da dođu uživati. 4,5 km nije puno, bit će malo vruće, ali nema veze. 4,5 km nije vruće za naše rekreativce. A što je tebi predstavljalo najveći problem prilikom trčanja prve utrke? Prilikom prve utrke najveći problem predstavljala ta vrućina. Ali mislim, to je normalno za ovo doba godine. Ne idemo duge utrke, idemo te kratke utrke, malo popunimo turističku ponudu naše Dalmacije. I idemo se zabaviti. 10 godina karijere je iza tebe, ove godine slaviš, pripremaš li nešto posebno, spremaš li se za neku veću utrku? Prvi 10 godina moje karijere se više bazirala na utrke u Hrvatskoj. Imam nekoliko medalja sa državnih prvenstva, jako sam ponosan na mojih 10 godina karijere. U idućih razdoblju, možemo reći i 10 godina, planira se više baviti na inozemne utrke, maratone, polumaratone i probati dosegnuti dres hrvatske reprezentacije. Želimo ti puno sreće na tom putu, a vi ako se još niste prijavili, što čekate? bibinjesummerrun.com i vidimo se u nedjelju.